Treba podsjetiti na to da je Ivica Todorić osoba za koju postoji velika vjerojatnost da je bio ratni profiter. Od šećerne afere 90-ih godina s tadašnjim ministrom Brankom Mikšom do isplaćivanja odštete za navodno izgubljenu robu u tada okupiranom Kninu, koju mu je isplatio tadašnji premijer Nikica Valentić. Todorić jest uništavao hrvatsku poljoprivredu kako bi uvozom mogao ostvarivati ekstremnu dobit. Kako bi sve to neometano mogao raditi, zapošljavao je djecu političara i sudaca, čiji su mu roditelji to omogućavali. Njegovo sadašnje ponašanje, kao i zaštita sustava koju uživa, svjedoče da cijelu državnu i pravosudnu vlast ima doslovno u svome džepu.